Nakon pobjede ove srede nad Graničarom i Županje, nogometaši Marsonije vratili su se na 8 bodova prednosti koju imaju ispred Đakovo, Kroacije i Čepina. Bijelo-crni su u oči 14. kola stigli sve zaostatke, te više neće imati utakmice srijedom. Ekipu trenera Ostojića Ruheka sutra očekuje nova teška utakmica i županijski derbi protiv Orjolika i Zorjevca. U svakom domaćem susretu Brođani su favoriti na svom stadionu, pa će tako biti i u ovom slučaju. Pa hoćemo uspjeti, ja kažem, u ovoj trećoj ligi nema laganih utakmica. Išli smo kod Vutek Slovenske koja je imala jedan bod pa je bilo teško. Sve ekipe su tamo i Čepin je u 77. minuti u Vuteksu u Vukovaru zabio gol iz penala, tako da nema. I Gradiška i Požega su dva teška gostovanja, a kažem, kod kuće moramo pokušati pobijediti, jer za sad smo 100%. U pravilu je uvijek najvažnija prva sljedeća utakmica, pa se tako vode i u Marsoniji, jer očekuju da će im nakon Orjolika biti malo lakše. Prvo iz razloga što neće igrati u srijedu, a drugi što ih u naredna dva tjedna čekaju na papiru nešto lakši protivnici. Sloga Novogradiški i Valpovo na domaćem terenu. Stoga u Marsoniji žele uspješno odraditi županijski derbi protiv Orjovčana. Pa je, najvažnije je to da se dečki malo regeneriraju nakon ovog svega, jer zaista smo svi potrošeni. Kažem da se skupimo još do subote, da to pravamo odraditi na najbolji mogući način i onda se rekuperirati, uhvatiti ritam. Što vi kažete na papiru, to jesu možda lakši protivnici, no svaka utakmica nosi svoju težinu i svaka će biti teška ako ne budemo maksimalno koncentrirani na to. Mi igramo sa svakim kao da nam puše za vratom, tako da ne bojim se, vjerujem u svoje dečke, u ovaj klub i ja vjerujem da ćemo mi do kraja to sve privesti u onom smjeru kakav svi očekujemo. Iza Crvenih i Zorjevca je vrlo dobra sezona u kojoj se trenutno nakon 13 utakmica nalaze na 7. mjestu sa 7 pobjeda, jednom neodlučenom i 5 poraza. Kao i Marsonija, i Orjolik je ove srijede igrao odgođenu utakmicu ali u Čepinu u kojem je poražen s 2-1. Da je trener Milan Tomljenović u tom susretu imao svog najboljeg igrača Luku Đereka, pa vrlo pouzdanog Marija Živatovića i Franju Bilića, jamačno bi u gradu Ulja ostvarili bolji rezultat. Čuo sam se s dečkima, ja u Čepinu nisam bio, mislim da mi je dobro došlo ovo što sam imao 3 žuta, jer stvarno bio naporan ovaj ritam srijeda, subota, mislim da je teško to nama ipak amaterima izdržati. A što se tiče mojih golova ili ne znam Kuzminih asistencija, mislim da je to stvarno plod jednog jako dobrog rada cijele ekipe, ne treba nikog isticati. Tu je i Batalo koji je došao iz županijske lige, koji stvarno pokazuje da je pravi igrač, Jurić također, i mislim da nema potrebe nekog isticati. Uoči gostovanja Orjolika u sastavu Marsonije od ranije nema ozlijeđenog Hrvoja Mišića, dok će bolesni Matej Sivrić nakon Graničara i Županje propustiti i sutrašnju utakmicu protiv Orjolika. Izostaće i Damir Mirković koji je bio najbolji igrač protiv Graničara i koji se na toj utakmici ozlijedio. Za razliku od srijede, sada će trener Ostojić u postavi imati Almedina Bundavicu i svog najboljeg klubskog strelca s 5 golova, Marija Bačića. Pa bit će teška utakmica i da smo kompletni, jer to su ekipe koje idu 200%, tako da mi moramo dati svoj maksimum i onda imati vremena za sljedeću subotu do Gradiške da se osježimo. Oni igraju dosta dobro i zato dajemo svoj maksimum, a kažem, oni daju 120% u ovom trenutku, jer stvarno puno smo propustili u pripremama, ali ne našom krivnjom, jer višom silom, ali kažem, eto, oni daju svoj maksimum. Prema tradiciji uvijek su županijski derbi između Marsonije i Orjolika bili dobro posjećeni, međutim zbog novih mjera sutrašnja utakmica igra se bez gledatelja. Pa tako je, jasno da taj županijski derbi uvijek bude posjećan što od gostiju iz Orjevca, tako i u Brodu. No međutim, kažem, šta je tu je, idemo se prilagoditi toj novonastaloj situaciji i probati u subotu izboriti još jednu pobjedu. Ovaj ritam utakmica, subota, srijeda, naravno sad dolazi na naplatu, uzelo je danak, svako kolo ostanemo bez nekog igrača, no međutim ta širina koju imamo od početka pokazuje da možemo računati na svakog igrača u rosteru, tako da se nemamo šta bojati, jedni idu van, drugi se vraćaju i idemo tako do kraja, utakmica po utakmica, pa šta dragi Bog da. Nakon utakmice ove srijede u Čepinu, u sastavu Orjolika protiv Marsonije sutra se vraćaju Mario Živatović, Luka Đerek, Anto Galović i Leo Jurišić, koji će pokušati namučiti vodeću momčad prvenstva. Orjevac stvarno u jednoj komotnoj situaciji gdje smo nakupili bodova, ne znam da li je u zadnjih par godina ovako bilo u ovom kolu, na dobroj smo poziciji, dolazimo stvarno bez imperativa, dolazimo se, ja vjerujem, nadigravati sutra,
Marson je opet, žao mi je što je uopće u ligi s nama, što nije ušla u ligu više ljetos, ali evo, prvi su na mjestu gdje trebaju biti i nadam se da će taj uspjeh ostvariti, a sutra, kažem, bit će šta bude, mi se idemo nadigravati, isto vjerujem kao i Marsonija i to je to. U dosadašnjih 7 utakmica u ovoj sezoni na svom stadionu Marsonija ima sve pobjede uz gol razliku od 14-4. S druge strane, Orjolik je odigrao 7 gostujućih dvoboja i u njima ima 2 pobjede i to u Jurjevcu i Valpovu te Bodu Bukovlju, dok su na posljednja 3 gostovanja poraženi i to Vukovaru, Belišću i posljednji u Čepinu. Za sve ljubitelje nogometa, Slavonsko-brodska televizija je na svom YouTube kanalu osigurala izravan prijenos županijskog derbija između Marsonije i Orjolika, koji počinje sutra od 14 sati.